Pozdrav! Drago mi je da ste se odlučili unaprijediti vještine vođenja. Dobrodošli u LPC for Business. Predstavit ću vam online edukaciju vodstvo koja je posvećena vještinama nužnim za sve menadžerske i voditeljske pozicije. Ovaj edukacijski plan se fokusira na razvoj vještina i znanja potrebnih za uspješno vođenje organizacija, timova, pojedinaca i projekata. Sastoji se od 10 lekcija. Prvo, vodstvo, moja uloga. Sljedeća lekcija, postavljanje ciljeva. Zatim delegiranje, uspješan sastanak. Upute za emocionalno inteligentno vodstvo. Kako motivirati svoj tim? Slijedi lekcija komunikacije za izgradnju tima. Zatim all-in-one coaching za menadžere. Slijedi all-in-one povratna informacija za menadžere. I na kraju, iznimno važna lekcija, upravljanje konfliktima. Uz ovu online edukaciju sudionici će naučiti jasno postavljati ciljeve, delegirati zadatke na učinkovit način, uspješno voditi sastanke uživo i na daljinu, motivirati svoj tim, razvijati članove tima kroz povratnu informaciju i coaching. Usvajanjem tehnika za uspješno rješavanje konflikata unutar tima, svaki direktor i svaki rukovoditelj može osigurati pozitivnu i produktivnu radnu okolinu. Edukacija je dostupna 12 mjeseci od pokretanja licence, a nakon uspješno svladanih lekcija dobivate certifikat o završenoj edukaciji LPC for Business vodstvo. Postati uspješan menadžer nikada nije bilo jednostavnije. Jeste li spremni? Krenimo! Samo jedan klik dijeli vas od početka.